Po prvi puta u povijesti K1 Grand Prix održan je izvan Japana. Ovog puta domaćin je bila Zagrebačka arena i naš Mirko Filipović. Zagreb, Croatia! I on je bio tu, najskuplji glas svijeta, Michael Buffer. Svidjelo mu se očito u Hrvatskoj. 8 najboljih K1 boraca svijeta došli su u Zagreb odraditi veliko finale. Favoriti su bili svi, no nekako jedan koji je iskakao bio je Badr Hari, koji se nažalost u prvoj borbi ozlijedio i zaputio put Vinogradske. Zamijenio ga je bosanski borac Dževat Poturak, koji je u tom trenutku u restoranu jeo picu. I onda smo svi odozgovali, ne može lift da nas pusti ovdje. Trčali smo odozgovali, uletili u dvoranu, nabukli rukavice i... Poturak se zahvalio na svemu. Hvala Hrvatskoj na ovakvoj podršci. Hvala vam ako susjedima, šta da vam kažem, malo fali da suze krenu, ali pošto sam ja fajter, ipak ću ih ostaviti za slavčionicu. Suze nije morao skrivati Mirko, koji je uzeo krunu karijere i titulu K1 Grand Prix. Vratio je pojas pobjednika u Hrvatsku nakon 20 godina, nakon legendarnog nam Branka Cikatića. Mirko je odavno svima poznat, njegove borbe, udarci, specifičan high kick od kojeg su svi strahovali. I sad je došlo vrijeme da slova njegova imena ostanu urezana dugo u pamćenju cijelom svijetu, jer činjenica da je jedini borac u povijesti s Pride i K1 naslovom sve govori. Stvarno sam bio motiviran, jednim dijelom i da začepim usta onima koji nisu vjerovali u mene. I još jednom se ponovio scenarij kako smo nacija koja ne cijeni ono što ima. Opet je bilo raznih priča kako je Mirkovo vrijeme prošlo, a ovime je ušutkao sve za sva vremena. Dirali su me takve priče, smetali su me zlobnici, zavidnici koji su me trpali u grob prije vremena. Da sad ne tražim nikakve opravdanja, dao sam sve od sebe. Pred prepunom zagrebačkom arenom Mirko je prvo riješio protivnika kojemu je najviše prijetio, ali samo verbalno, Jarela Millera. No u ringu se ipak pokazalo tko je glavni. When I step to his face, what he do? Back up. That's what he going to do the ring. When I step to him, he going back up. There ain't going to be nowhere to run. Think that he will back up? I know he going back up. Once I crack him one of these right here, he going back up. It's a cheeseburger on the left, fries on the right. And I hit him with that, the milkshake goes down. Nakon Millera u polufinalu je pao sudačkom odlukom i Pavel Žuraljev. I konačno, ona najiščekivanija borba, samo finale, donijela nam je poslasticu između Mirka i Izmaela Lonta. Jednoglasnom sudačkom odlukom kraj je izgledao ovako. What can I say? It was a good fight, right? Yeah. It was a really good fight. I did my best. Got a high kick. Tried to come back. Decision he won. What can I do? Mirko je ispunio svoj dječački san i to pred svojim navijačima. Nema ljepšeg osjećaja za jednog borca. Uzeo je i 800.000 dolara, ali to mu je u ovom trenutku manje važno. Možda ćemo još koji puta gledati Mirka u ovakvom scenariju. Da budem iskren, razmislit ću stvarno dobro. Mislim da je onako najpoštenije da preko ovoga, iza ovoga bilo šta je traži kruha preko pogače. Nisam nikad bio taj tip. Ne znam da li ću reći konačno s Bogom, da li ću još odraditi nekoliko borbi koje sam na kraju krajeva načelno dogovorio. Ne znam. Ono što mi znamo da mu je tek 39 i da za Mirka u istinu vrijedi ono, tko zna, možda jednog dana. Što će odlučiti, ostaje samo na njemu.